Dobrodošli u još jednu emisiju Vidljivi tragovi. Pitanje teže od svih pitanja je zašto? Zbog čega smo tu? Koja je svrha našeg postojanja? O tome danas razgovaramo s našim gostom. On je po struci diplomirani inženjer strojarstva, po srcu slikar i mali teolog. Pripada zajednici Molitva i riječ koju je osnovao profesor dr. Don Tomislav Ivančić. Kao student u Zagrebu pohađao je njegov vjeronauk i iskusio Božju blizinu. Danas je u mirovini, živi u Splitu, ima troje djece i bavi se evangelizacijom. Vjeruje da su milosrđe i opraštanje jedini lijek, a da je temeljni problem ljudi svih vremena to što ne mogu povjerovati da ih Bog voli. Pozdravljam Ivu Juroša. Dobrodošli. Hvala, pozdravljam sve gledatelje televiziji. Kada smo se susreli prvi put, kazali ste mi da se Gospodin ne da staviti u okvire. Na što ste točno mislili? Vidite, to sam mislio da je Bog apsolutan, on je apsolutna sloboda, a mi ljudi smo stvorenja, znači mi smo relativna bića, ograničena bića i mi u svojoj ograničenosti ne možemo Boga obuhvatiti jer je on apsolutan stvoritelj. Međutim, pošto čovjek ima duhovnu dimenziju, znači on to po toj duhovnoj dimenziji može se stalno razvijati, odnosno proširivati svoje duhovne horizonte i na neki način biti sve bliže i bliže Gospodinu, odnosno svega više i više upoznavati. Što kaže hagioterapija, znači čovjek je neograničeno ograničen. Znači mi ćemo uvijek, ako smo, ajmo reći, na putu Boga istraživati, tražiti ga, ali ga nikada nećemo do kraja dohvatiti. I zato je, kažu i teolozi, da bit čovjeka razvoj, rad, znači da stalno traži lice Božje. Vi ste rodom iz Bosne, jel tako? I kažete da niste baš odrasli u nekoj tradicionalnoj katoličkoj obitelji u kojoj se prakticirala redovita misa i da vas je zapravo egzistencijalni strah od smrti ponukao na vjeru. Kako to? Što je bilo? A jednostavno, znate, bio sam blizu pravoslavne crkve. Jednom sam više sam puta mogao vidjeti kako pravoslavci nose kovčeg sa lijesom i oni imaju, znate, običaj da otvaraju taj kovčeg i mi smo djeca i znatiželje malo to gledali i čovjek se susretne kao malo dijete sa mrtvim čovjekom i onda se pita šta je to smrt i onda se malo uplaši za svoj život i onda sam razmišljao kako se ta smrt, ajmo reći, može nadvladati. I malo sam pomalo čitao i malo me i majka iz nekog starog katekizma podučavala. I ja sam jednostavno vidio da je Isus jedini taj koji uskrsnuo i pobjedio smrt. I onda sam malo pomalo počeo ići na misu, imao se još neke prijatelje koji su mi pomogli i tako je to krenulo od prilike. Kako ste to vidjeli? Kažete, vidio sam, zaključio, iskusio, kako? A vidio sam tamo, znate, one slike, znate, one katekizme za djecu, tam piše Isus uskrsnuo, pa slike kako je uskrsnuo, pa ovo, pa ono. I onda sam zaključio da Isus je jedina osoba na svijetu koja je pobjedila smrt. I onda sam rekao, idem ja polako pokušati toga Isusa upoznati. I onda sam sa dva prijatelja koji smo također pomogli, malo me gurao da idem na misu i ja sam krenuo na misu i onda sam išao redovno. Znate, to je bila, crkva je bila u centru grada, okolo svi pravoslavci, odnosno komunisti, muslimani, a mi nas dva, tri polako na misu. I svi šute i ništa ne govori, a sve se gleda. Još uvijek bojite li se smrti? Bojim se, ali ne onako, znate, je to neka panika, neki, da čovjek pane teški oči, nego jednostavno strah od promjene. I znate, čovjek je naviknut na ovaj svijet. Mi ljudi robujemo navikom. Ja sam navikao na ljude, na prirodu, na more, tako dalje. Onda to sve treba ostaviti i vjerovati da postoji nešto bolje. E, znate, to je sad malo taj problem. Netko će reći da se tješimo
vjerovati da postoji nešto bolje, pa eto smo se utješili sa slikom o Bogu i pričom o raju, vječnom životu. Što vi kažete? Ja mislim da je to plitko takav odgovor. Jer znate, nije lako ni vjerovati, nije lako ni Boga tražiti, jer da bi čovjek nekako se Bogu približavao, se mora na neki način i odricati puno toga i tražiti nove načine i bori se sa nevjerom i sa grijesima. Imate ovdje na ovom, ili tako, ajmo reći, svijetu puno tih raznih negativnih sile koje te želi odvesti i reći da Boga nema, da te Bog ne voli i tako dalje. Kažu da je temeljni, kao što ste kazali, tako, da je iskonsko u čovjeku ta laž o Satone, da ga Bog ne voli. Znači, đavo je uspio čovječanstvo uvjeriti da ga stvoritelj ne ljubi i to je ta, znate, posljedica istočnog grijeha. Ali se to može prevladati molitvom, meditacijom. I kako čovjek reagira na pomisao da nije ljubljen? To je, znate, strah. Strah, malodušnost. Ovdje, znate, namisu izviši iz neke forme, iz nekoga običaja i tako dalje. Ali uvijek, znate, postoji ona jedna mala iskra u srcu koja te stalno nekako pali se i govori ti nije sve tako. Ipak, znate, Bog, rekao sam, Bog je sloboda apsolutna. Znači, on se ne može obuhvatiti našim mislima, našim vizijama, nego ga treba tražiti. I kad ga čovjek traži, on malo pomalo doživljava tu Božju blizinu i Božju ljubav. Vi ste doživjeli, iskusili Božju blizinu. Rekli ste mi da ste u jednom periodu života imali osjećaj da je Isus pored vas. Tako. Teško je opisati, ali pokušajte. Vidite, kad je profesor Ivančić imao te svoje seminare za evangelizaciju, on su trajali 3 dana, i ja sam tako, bio sam još neoženjen, imao sam i vremena i tražio sam i privlačio sam njegova predavanja. I obično nakon 2 dana što prođe seminar, kada se čovjek nekako duhovno očisti od grijeha i od ružnih misli i dobije neke nove spoznaje, uvijek sam treći dan doživljavao iskustvo Isusove blizine. To je teško, ili tako, opisati. Međutim, čovjek jednostavno u duhu osjeća tu prisutnost. Ne možete ga dotaknuti, ali vi osjetite da niste sami, da je neko kraj vas. I to vam daje mir, sigurnost, radost. I tako vi morate sjediti u fotelji, na stolici i ništa ne raditi i uživati u toj prisutnosti. Uživati? Uživati. Nešto u vas ulazi, neki mir, neka radost i vam lijepo. Kažu da je Bog čovjeku najbliži, odnosno čovjek najviše može osjetiti Božju prisutnost kada mu je najteže, kada je u patnji ili na dnu. Što vi kažete? Kad je ostavljen? Pa znate, ja se isto imam takvih situacija i znate, kada sve ostavi, kada sve sile, kada ste sami, dođe tuga, žalost, onda se uhvatite za Isusa. Kada se vidite da ljudi više ne mogu pomoći, da su ljudi nemoćni, onda se držite Isusa i možda kad dođe na neke tužne misli, tužne riječi, onda lijepo neki citat iz Svetoga pisma: Bog je ljubav, ja sam onaj koji je oduzeo grijehe svijeta i tako dalje. I ta citat polako u sebi ponavljate i to nekako onu tugu prekrije. I to je jedan proces, znate. Znači, mi ljudi, znate, Boga stavimo sa strane i onda se u ljude uzdajemo. I kad nas ljudi, na primjer, vi nas ljudi ne možete, on mi kaže: Bože, pomozi. Onda je možda malo nekako čudno, znate. Znači, treba se za Boga prihvatiti uvijek. A onda možda traži pomoć ljudi. Da, neki kažu, pa da nam i treba u takvi teški trenuci, baš zato da bismo se vratili Bogu. Nije pa tako može. Bog zamislio. Onda, znate, onda čovjek malo se probudi i progleda i vidi gdje se nalazi. Znači, kaže da patnje su samo da čovjek, da bude čovjek kušan, da vidi da sam ne može i da mora biti izlaz. Kad vidi ti brod tone, onda ti gledaš da li ima neko sa strane, onda tam Isus Krist viče: dođi, ja te spašam, i tako dalje.
Možda je teško shvatiti zašto onaj koji nas toliko ljubi nas i kuša. I je li nas on kuša? Vidite, kušnje su prvo vidite stvar slobode, znate ono drvo života, spoljno dobro i zla. Znači, Bog je to stavio i on ne želi da mi budemo roboti, da budem programiran, nego da se mi odlučimo. Hoću za gospodina njega poslušati ili slušati drugu stranu. I te kušnje, znači, rekli smo, čovjeka bude. Čovjek vidi da sam ne može i da se mora uzdati u gospodina. Ako bi imamo tako sveto evanđelje, Isus je bio na stotinu način kušan. I dolaze li kušnje od Boga? Je li nas Bog kuša ili nas samo prepusti? On dopušta kušnje. Dopušta kušnje. Dopušta kušnje i svaka kušnja čovjek na neki način ojačava. On dopušta. Znači, Bog ne želi zlo. Bog ne želi bolest. Bog ne želi nesreću. On je apsolutno dobar i on želi da mi budemo svi zdravi i duhovno i tjelesno, kako god hoćete. Ali kušnje su na ovome svijetu, tako vi znate, da mi nismo ovdje, da smo mi ovdje, što kaže Biblija, dolina suza. Naša domovina na nebesima. Mi smo ovdje prognanici. Nema raja ovdje na zemlji. Ovdje smo samo da se odlučimo, gospodin, tebi vjerujemo, a ne zlome. To je znači smisao života, da čovjek stekne povjerenje u Boga. A što kaže Sveti Pavo, moja je domovina na nebesima. I što kaže, ne živim više ja, nego živi Krist u meni. E to treba na neki način doživjeti i tako. Je li to neko apsolutno povjerenje? Pa čak gotovo i slijepa vjera. Znamo da je Abraham bio spreman žrtvovati vlastitog sina protivno svakoj ljudskoj logici. Toliko je vjerovao Bogu. Je li to ono što od nas Bog traži? Takvu vjeru? Vidite, Bog je jako normalan. Jako, jedan čovjek kaže, moja supruga kaže, Bog je tako normalan da se sledi krv u žilama. Tako normalan. A što je normalno? Znači, prirodan, jednostavan, ne komplicira. Znači, on ne traži nešto nemoguće. On traži od nas vjeru koju smo dobili po sakramentima i krštenja i krizme i drugih sakramenta. Znači, znači, kada je Isus kaže, čudio se njihovoj nevjeri. To je isto kada imate tako neku pticu, ima krila, orao ima krila, a ne leti. Neko kao kokoš hoda po zemlji i ti se čudi zašto on ne leti. Tako se Isus čudi što mu mi ne vjerujemo. E to je to tajna vjere, tajna grijeha, gdje nas nečastivi nekako prevesla, pa čovjek zaboravi svoje blago. Znači, problem je nas kršćana. Znate, je tako nova evangelizacija. Kaže, kršćanine, budi svjestan svoga dostojanstva. To je naš problem. Mi nismo svjesni blaga kojega imamo u sebi. Vjeru koju već imamo. Samo treba to pronaći. Nismo svjesni što znači biti dijete Božje. Da je Bog naš otac. A to znači sve što Bog ima, imam i ja. A toga nisam svjestan. I zato služi i evangelizacija i hagioterapija i tako dalje. Znači, ja imam pravo na nebo. Ja, znači, nebo ne trebam zaslužiti. Ja kažem, moram ga zaslužiti, treba biti dobar. Ako kako odete... ne? Zar ne treba biti dobar, trudit se, asketizam djela? A vidite, kad vi shvatite da je Bog vaš otac, da sve što ima, on imaš i ti, to vas preobražava. I vi bivate Bogu slični. Onda budete dobri, istiniti, puni ljubavi i tako dalje. Mislite onda se spontano žrtvujemo za druge i činimo dobro? Tako, onda vi automatski bivate bolji. Kad to zaista povjerujete. A nažalost, mi smo toga premalo svjesni. I zato je bitno i naši seminara za evangelizaciju, da se to posvijestimo. Tko sam ja kao kršćanin? Mi smo sve, znate, to pretvorili u formalnost. A znači, važno je to iskustvo. Znači, iskustvo da je Bog moj otac. Znate on Sveti Franak, molio se njega oče naš, u nekoj svojoj pećini, šumetini, i kad je rekao oče i zakočio. Kad cijelu noć on sam razmišljao, Bog je moj oče, oče, i on u tome rasto i Sveti Franje, postao Sveti Franje. A kako ćete vi nekome kazati, tebi je Bog koji je sve stvorio otac i ti si njegovo dijete, ako ta osoba nije iskusila u životu, pa evo očevu ljubav. Znam. Ako nije osjetila ljudsku ljubav, to je
Preabstraktno. Možda im čak ide na živce takva priča. Pa možda ide na živce. A treba pokušati. Čovjek ima jedna vrata koja su čovjeku otvorena. Znači čovjek uvijek, ja mislim po svojoj toj duhovnoj stvarnosti, on uvijek je otvoren prema vječnosti. I teži za, možda i podsvjesno, on teži za vječnim životom. Tko je u nama dao tu čežnju za vječnošću nego sam Bog Otac? Za ljubavlju sam Bog Otac. Ali kažem, mi smo ovdje tako umočeni i u dobro i u zlo i treba se boriti. Mi smo ovdje, rekli smo, izloženi raznim kušnjama. Kad Sveti Pavao, kad nijem se boriti protiv krvi i mesa, nego protiv zlih duhova koji su konačno nas stalno zezaju. Zezaju nas. Ajde, navedite neke kušnje da ih malo lakše prepoznamo. Pa, treba i prepoznat kušnje. Prva kušnja se veže na tijelo, na prolazne stvari. Plaća, žene, brodovi, automobili, ove prolazne stvari. A sve nam to treba? Treba sigurno, ali uvijek je što ti na prvom mjestu. A to hoćeš, nećeš, dođeti na prvo mjesto. I takva je situacija u svijetu, da je tako tempo života, tako je napravljen, ili tako sad žene rade, svi rade, svi negdje trčimo, a svi smo zaboravili svoj temeljni cilj. I to je znači te navike, navezanost na prolazne stvari koje danas jesu, sutra nisu, a ti si navezan. A premalo razmišljamo o vječnosti, o vječnom životu, o bitku, izvoru života, odakle sam došao, kamo idem, zašto ja živim, koji je smisao moga života. O tom čovjek nema vremena da razmišlja, nažalost. Imate mobitele, vi stavite, stavite, oni slušalice u uši i hodaju, siromaki, mladi po gradu, drže mobitele. Znači, ne slušaju glasove u svojoj duši, nego slušaju neku glazbu ko zna što sluša. Vi čak tvrdite da i mi kršćani koji idemo u crkvu, ne slušamo Isusa. Hvala Bogu. Kako, zašto? Pa slušamo, idemo pa na misu. Pa slušamo, premalo slušamo. Rekao sam, mi smo... A što onda slušamo? Mi smo previše formalni. Odete na misu, ili tako izvršite Božji zapovjed. Ja sam rekao, gledajte samo ljude na pričesti. Ja to volim gledati. Gleda lijepo, oni svi smrknuti ovako. Oni... Ali treba biti tako pobožan, skrušen. On je deset, samo jedan bude radostan. Veličasni Mihalj, Sveti Duh, vidite njega, on se stalno smije. I koga god pitam, svi kažu dobar je. I to je temelj, znači, evanđelje je radosna vijest. I mi tu radosnu vijest moramo ubaciti u sebi, biti radosni. Čovjek kada je radostan, on najviše svjedoči. Znači, vi kada ste radosti, to znači u vama je Duh Sveti i morate ići po gradu, po rivi, po Marmontovoj, da šutite, a ljudi će biti svjetlost. Ali zar ne pokazujemo poštovanje prema Bogu kad smo tako ozbiljni? A mi smo previše to poštivamo. Previše smo ozbiljni. Znate, on je veliki Bog, pa možda i prilazimo s tim osjećajem krivnje, mi smo grešnici, pa moramo biti malo... Ali to je malo previše. Malo previše. Rekao sam, mi smo previše religiozni. A kaže da je religioznost, to znači duhovni unutra, duhovna dimenzija koja ti govori da postoji neki stvoritelj, da postoji izvor života, izvor svemira. Tako. To znači i ateisti, i religiozni, i agnostici, svi oni to u sebi osjećaju. Da nešto mora biti. I čovjek tako nastoji da uspostavi komunikaciju sa tim izvorom života. I tako su nastale religije. Ali čovjek je ograničen tako stvorenje. Ranjen grijehom istočnim, svojim grijesima, grijesima svijeta. I ima krivu sliku o Bogu. Zato imate stotinu religija. Hinduizam, budizam, imate milijardu bogova i tako dalje. Znači, svi ima krivu sliku o Bogu. Vidite, to je tako, tako i tako. Kakva je najčešća ta slika? Bog je strogi, sudac, tako je, pa moraš mu biti, davati mu žrtvu, da prinosi žrtvu, mučiti se. Po djeci, pa vidite kako je to bilo kroz povijest. Znači, žrtva da mu se nekako svidiš i tako dalje. To sve krive slike o Bogu. A kaj je filozofija da je bitak dobar? Kaže Platon da u svakom stvorenju je temelj dobrota. Znači, dobrota je utkana u sve što je stvoreno. Zato nam sve to pitanje, Bog stvori svjetlo, bi dobro, stvorivo, bi dobro. Znači, to god je Bog stvori, bilo je dobro.
svugdje dobrota. Znači, Bog je uvijek dobar i ništa više. Ljubav, istinit, lijep, govorim sad filozofski. I ne znam drugačije biti. Znači, on ne može biti zao. On uživa kad smo mi radosni, kada smo zdravi, ali kad je zlo je došlo je tako što je ta veza prekinuta Adamom i Evom i onda se to sada natrag uspostavlja. I zašto onda činimo zlo? Sebi i drugima. Iz ranjenosti. I zato što smo prevareni. I što smo ranjeni. Znači, ranjeni istočnim grijesima i neki tako, tato vas nije volio i tako dalje, onda te rane u čovjeku živi i čovjek često iz svojih rana reagira, možda i nesvjesno i vas povrijedi, mene povrijedi. I zato što kaže naš profesor, a to zna teologija, treba biti milosrdan. A znači, šta znači biti milosrdan? Nije to da si ti neki tam neka tetkica, pa di, nego da si ti onaj ko vidi čovjeka iznutra, ko ga razumije. Da ga vidi iznutra. Da mu gleda dušu njegovu. A to znate, mogu samo psihoterapeuti. Duh tvoj i duh toga čovjeka, on se, duh je slovno prostor i vremena. Znači, on može ići tamo i dođe, tamo je dobar dan, kako si. I vi vidite da taj, znate da čovjek u temelju dobar. Ali znate da je đavo čovjeka prevario, 100 trikova, da je čovjek zaveden, prevaren, obmanut. Iz te zavedenosti i sljepoći on napravi neko zlo. Vas povrijedi, nekoga prevari i tako dalje. Znači, on je, taj grešnik je u stvari prevaren, upecan na udicu nečastivog. I sada, kada vi njega ne osuđujete, kada mu praštate, vi ste onda slični gospodinu, slični Bogu. Isus lijepo kaže, milosrđe mi milo, a ne žrtva. Znači, vi kada praštate, kada ne sudite, Isus kaže, ne li tako stotim, bo ne sudi, ljubi, ne prije, vi ste slični Bogu i kroz vas onda milost Božja djeluje i na toga čovjeka. To je sve duhovna razina. Razumite? Znači, vi praštate, ljubite svakoga, jer to Isus radio. Znači, kad vi praštate, vi ste slični Isusu Kristu i milost njegova kroz vas dijeli na te ljude i oni se polako minju. Može za dan, dva, tri, može za 100 godina, može na čas smrti. Ali praštanje je jedna velika energija. Ne, nije energija, već to je ljubav, to je duhna dimenzija. I to mijenja čovjeka. Ma mi sami se ne možemo promijeniti. Kao Isus, bez mene ne možete ništa učiniti. I naš je problem što mi hoćemo sami sebe spasiti, pa to imate New Age, pa tako da znate, ono, samo otkupljenje, samo spasenje, tako, to sve krivo. Mi bez Boga ne možemo ništa. Ali se trebamo otvoriti. Otvoriti srce, otvoriti ruku. Mi kažemo, gospodine, daj mi, a držimo ruku zatvorenu. I on kaže, Bog mi nije dao, molio se, nije mi dao. Nije ti dao zato što si srce bilo zatvoreno. Treba srce otvoriti gospodinu, ali to je tajna. To sve duhovne tajne. Otvoriti se gospodinu i on će ti sve dati. Rekao sam, znači, religioznost. Znači, religioznost nas odlači od Isusa Krista. Zašto? Jer je Isus jedini pokazao kakav je Bog. I on jedini zna kakav je Otac, Sin i Duh Sveti. I naš je glavni posao da u to vjerujemo. Da vjerujemo što rekao Isus Krist. A s tim je isto crkva uči kroz povijest, tradiciju i tako dalje. Ali mi to najmanje radimo. Mi slučajno svoju religioznu dimenziju, pa onda izmolimo 3 krunice, nesabrano, razumite, molite krunicu, ne znate šta ste rekli. Vi kad molite, tako vam reći krunicu, vi morate susresti Gospu. Je li tako? U duhu je susreti. Ona je osoba, vi ste osoba. Znači, moja osobnost mora neki način ili tim težiti, i to onda polako događa. I to je prava molitva krunica. Znači, bolje jednu desetinu izmoliti sabrano sa sviješću Gospe kramene nego 3 krunice i tako dalje. Nek me krivo ne shvate ovi što mu punu krunicu. Nek se sjete da Gospa tu čeka i hoće da kada zdravo Mario, ona kaže zdravo, a ti ono kaže stane, a ti nešto kaže. Znači, Gospa zagrli tu onda tvoja majka. To je susret majke i sina, majke i kćeri. To je krunica. Vratimo se na ovu temu praštanja. To je proces. Po praštanju smo slični Bogu.
Treba li oprostiti uvijek i kad netko ne traži da mu oprostim, jer Isus je opraštao, ali prije toga bilo je kajanje onoga koji je tražio oprost. Ako već trebamo ponašati Krista, trebamo. Isus kaže, ljubi sve neprijatelje. Nije rekao, ako ti neprijatelj kaže, oprosti, nego sam ljubi svoga neprijatelja. Znate što je neprijatelj? Znači, to je to. Znači, vi čim praštate, to djeluje. I rekao se, ljudi su zavedeni. Svaki čovjek u temelju dobar, jer ga Bog stvorio. Ali se ta slika Božja se poslije malo izvitoperila i onda mi to gledamo. Ne gledamo, onaj početak. Znači, bezuvjetno treba praštati. Nadam se da će neki ljut, moj kum Stipe će se ljutiti. Znači, praštanje jednako ljubav. Bezuvjetna ljubav. Isus je lijepo rekao, Gospodine oprosti, ne znaju što čini. Eto, još na križu, jadnik tamo muke živi. Znači, tako i mi. A trebalo. U meni živi Krist. I kad razmišljamo našim, ovaj ukra, ovaj prevario, oprašta. On su prevarni. Pa lopov je taj koji, on može biti bogat, imat milijarde, tako dalje, on je najveći siromak. On je vezan na materijal, na prolazno i šta sad. On je sebe u stvari krade. Pitat ću vas nešto iz osobnog života, nadam se da ćete odgovoriti. Vi imate troje žive djece, ali ste doživjeli smrt jednog djeteta, kad je bilo malo. Kako se s tim nositi? Jeste li vi bili ljuti zbog toga? Je li to dovelo vašu vjeru u pitanje? Nije. Vjeru nije. Ali, znate, to je neka praznina. I to vas drži vjera. Ništa više. I ti tu plivate u vjeru i polako sebi dolazite. Kako ste to sebi objasnili? Kako ste se nosili s tim? Nikako. Samo ste vjerovali gotovo. Da nisi sam, da Bog kraj tebe, da ima život vječni i to je to. Kažete da se to zapravo nikad do kraja ne preboli. Ali to treba malo preboliti. Ja ne preboli. Ne, ne preboli. Ali svi mi, znate, patimo. Svi smo mi patnici. Svi? Mada, svjesni ili nesvjesni. Tako da, svako doživi tako nešto na ovaj način, na neki drugi način, tako da je to. Trebaju li nam te rane? Ne trebaju. To su teška pitanja. Bog je uvijek dobar, razumite, ali se dogodi neke stvari. Kada je čovjek tako povjerao đavlu, kroz njega je ušlo zlo u tebe. Zlo je ušlo u svijet, u prirodu i sve se poremetilo. I onda se došli i bolesti, i nesreći, i zemljotresi, i katastrofe i tako dalje. I kaže, Bože, kako dopušta da djeca umiru, kako dopuštaš logore, prvi svjetski rat, a Bog jadnik poštiva našu slobodu. On je tu nemoćan. On je sve dobro napravio. Ali mi smo prevareni. Ali je... Dali smo vlast đavlu, a mi smo bili gospodari prirode, gospodari svega. A čisto u njemu povjerovali, on je preuzeo sve i počeo zelati. Ali on je imao moć da postane jedan od nas. I da pati s nama. Tako je. Mi se, znači, nismo mogli svim snagama tako osloboditi. Isto nismo mogli. Svi smo, ili tako stalno zavjeto tamo bili, čekali na red da dođe Isus Krist. Kad došao Isus Krist, onda je on to sve riješio. I Mojsija, i Abrahama, i tako dalje. Jer ti pa Bog razumite. Znači, Bog je nadoknadio sve što sam ja svojim grijesima napravio. Ukao sam susjedu kvočku, kokoš, kako će to vratiti? Isus ti dane pet kokoši su, i tako. Sve naše nadoknadio, popravi. Kad dođe đavo na sudnji dan, ti si to uradio, to si uradio, ovo si. A Isus lijepo uzme spužu, umoče svoj krv i lijepo pobriše. Ima to jedna slika negdje u Španjolskoj. Grijehe naše. Đavo jadnik, šta će? Kažu da đavo nas optužuje, a Krist opravdava. Tako je, to je to. I ti ljudi koji su sumorni i depresivni, mislim da radite i s njima kao hagioterapeuti u toj zajednici, zapravo... Teško mogu povjerovati da je Bog ljubav, da je oprašta, ne mogu sebi oprostiti. Jesam li u pravo otprilike? Pa to nekako. To je taj problem. Vidite, kaže naša hagioterapija, ovako kaže, ti hagioasistent, znači oni koji razgovaraju. Vidite, te duhovne patnje, to nisu bolest, nego to, vidite, to je manjak. Manjak neke duhovne dimenzije. Ako ste vi oholi, znači vama fali poniznost. Znači vi... Ne morate tu oholo sad na neki način
uni, nego trebate donijeti poniznost onom koji je ohol i on polako ta oholost, kao svjetlo i mrak, nestane. Znači, Hagio asistent, ajmo reći u duhu, preko njega duh sveti treba djelovati, tako treba vrlo malo možda govoriti, ali ta se čovjek polako treba mijenjati. Dakle, umjesto optužbe prema sebi da krene zahvalnost Bogu. Tako nekako. Odnosno, znači preko Hagio asistenta treba doći ta sila, duhovna sila koja čovjeka mijenja. Toga koji ima neke duhovne muke, ne može se oprostiti ili tako. Onda mu se, znate, malo objasni šta je grijeh, šta je ovo, šta je kako, šta je bit praštanja. Jer, znate, ljudi su krivo informirani o svemu i onda neke stvari ne znaju. On misli kad nekom oprosti da je to sad ovaj mora raditi šta hoće, a vi kada nekome oprostite, vi jednostavno iz svoga srca izbacujete zlo koje u vas ušlo njegovom povredom, njegovom... I to zlo u vas, ako ne oprostite, vas polako i psihički i fizički malo mučiti, a taj koji je pogriješio, on treba sa gospodom da riješi problem. Znači, ako se on ne pokaje, nek mu se Bog smiluje. Završit ćemo ovaj razgovor pitanjem postavljenim na početku. Zašto smo ovdje i svrha našeg postojanja? Cijelu povijest čovjek se to pita. Tako. Teško je odgovoriti jednostavno, ali evo pokušajte. Dakle, zašto ste vi ovdje sad sa mnom? Ovdje sa mnom? Zato što ste vi rekli da trebam doći. Zato da kažem za ljude da shvate da smo ovdje, da znači jedini smisao čovjekovog života jest da upozna svoga stvoritelja. Vas, mene, nitko od ljudi nije želio. Nitko. Ni Petra. Petar je snimatelj. On je snimatelj. Znači, roditelji su čekali dijete i ništa više. A stvoritelj je zamislio vašu osobnost, vašu stak, i on je, znači, vas kreirao. I samo su roditelji bili jedni suradnici Božji koji su pomogli da vi dođete, da dođe na ovaj svijet. I znači, bit je života ovdje da se upoznamo sa svojim stvoriteljem. A to znači da mu povjerujemo, a da ne vjerujemo zlu, nego u dobro. A to isto kažem, borba jedna. Ali se to može. Jer uvijek Bog ima neke svoje situacije gdje on nama pomaže. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, ovo je emisija Vidljivi tragovi. Vidimo se za 7 dana. Doviđenja.